S nama je voditeljica Škole medijske kulture, gospođa Vera Robić-Škarica. Gospođo Vera, vi ste osnivačica ove škole, pa možete li nam reći kako je sve počelo? Vrlo jednostavno. Naprosto je bio jedan zrakoprazni prostor kada nam je prije svega u osnovnim i srednjim školama nestao predmet koji se nekada zvao filmska kultura, a bio je situiran u okviru nastave hrvatskog jezika, a ipak smo ušli u nekako doba medija. Prestala je sa radom i nekadašnja stara filmska škola koja je bila u organizaciji Filmoteke 16 i naprosto se stvorio prostor da se osnuje nekakva nova škola koja će se baviti filmskom kulturom, odnosno medijima, i u startu smo je nazvali Škola medijske kulture, kao da smo predvidjeli vrijeme koje nam dolazi. Prije 20 godina o medijima se samo šuškalo, nije se još javno govorilo kao što se govori danas. Stjecajem okolnosti to je bilo vrijeme u kojem smo bili okruženi sa velikim imenima, sa ljudima koji su dali svoj veliki obol školstvu. To je bilo vrijeme doktora Stjepka Težaka, doktora Ante Petrlića, čije ime nosi škola, doktora Vjekoslava Majcena, doktora Hrvoja Turkovića, i to je naprosto bio tim na koji ste mogli računati, tim s kojim ste mogli sjesti za okrugli stol i tim s kojim ste mogli sve dogovoriti i tim s kojim ste mogli početi, jer ne samo da ste imali njihovu podršku, nego su zapravo bili i oni ti prvi nositelji, predavači koji su zapravo krenuli sa školom medijske kulture, odnosno, kako bi to doktor Ante Petrlić rekao, meni pusti seminare, a ti se bavi filmskim radionicama, a Hrvoje Turković bi dodao, molim te, samo nemoj svake godine dodati novu, a ja sam upravo to radila. Kako biste izreklamirali školu medijske kulture? Škola medijske kulture apsolutno danas, nakon 20 godina, je završna manifestacija svega onoga što se na području medijske kulture u osnovnim srednjim školama, u filmskim družinama, u kinoklubovima koji imaju pravni status, dešavate tijekom cijele godine. Naime, škola medijske kulture traje cijelu godinu. Ovo je stvarno završna manifestacija, jer svaki od vas polaznika koji se nalazi na medijskoj školi vraća se u svoju sredinu i nastavlja raditi. To je zapravo produžena ruka škole medijske kulture. To su pipci škole medijske kulture. To je zato ja zovem da je ovo svečanost, da je ovo završni čin, a na kojem nastojimo da samo ne slavite, da usput nešto i naučite i steknete neke nove vještine s kojima se opet vraćate u svoje radne sredine. Što učitelji konkretno mogu ovdje naučiti i dobiti? Dakle, kako da ih pridobijemo u još većem broju? Ovako, kao prvo, naravno, teorija je nešto što svake godine ide naprijed. Mislim, vi morate učiti nova saznanja, nove spoznaje i to vam nude ovi seminarski programi. A onda morate imati i radionički oblik koji vam daje određena znanja, određene vještine, da sve ono što ste naučili možete to i primijeniti u jednom od oblika. Ovisi o tome što zapravo radite u vašoj radnoj sredini kad se vratite. Da li samo predajete medijsku kulturu kao dio 4. nastavno područje, jer ona je situirana sada u okviru materinjeg jezika, ili se recimo dodatno još bavite sa vođenjem neke grupe, da li je to radijska grupa, da li je to video družina, da li je to samo dokumentarna radionica i da ne nabrajam sve te sadržaje koje inače možete naći na školi medijske kulture. To je jedno, a drugi stupanj, taj seminarski stupanj, je mišljen tako da vi praktički cijeli svoj radni vijek možete dolaziti na taj drugi stupanj, a da pri tome u ovih 20 godina do sada nismo ponovili niti jedan kolegij. Znači, uvijek ćete na tom drugom stupnju saznati sve ono najvažnije, najbitnije što se dogodilo na području medijske kulture u Lijepoj našoj i šire.